Pozdrav svima i drago nam je da se ponovo vidimo. Danas vam želimo pokazati moćno prirodno gnojivo koje možete sami napraviti kod kuće i njime prihraniti svoje biljke rajčice, paprika i krastavaca, za brži rast, jači korijen, jake i zdrave listove, masu kvalitetnih cvjetova, a poslije za duplo više zdravih i kvalitetnih plodova i veliku otpornost na sve štetnike. Bliži se ljeto i biljke se uveliko pripremaju za plodonošenje. Biljkama će sada biti potrebno mnogo hranjivih materija, čiji nedostatak može usporiti njihov rast i razvoj, pa im je potrebno kontinuirano dodavati prihrane, da bi ostale snažne i zdrave. Veoma važno im je obezbijediti mnogo dodatne hrane, koja će im dati što više potrebnih nutrijenata, da što bolje iznesu sezonu i za što više zelenih listova, masu zdravih plodnih cvjetova, što bolje plodonošenje i što veću otpornost na sve štetnike. Da bi stabljika bila jaka, listovi zeleni, a plodovi jaki i sočni, vaše povrće treba mnogo nutrijenata, koje će uzeti iz zemlje, stoga je veoma važno kontinuirano obogaćivati zemljište, da biste imali što zdravije i što kvalitetnije povrće. Vođeni rezultatima od prošlih sezona, ovo prirodno đubrivo pripremamo svake sezone i dodajemo ga svom povrću 2 puta u sezoni i veoma smo zadovoljni postignutim rezultatima, stoga ga toplo preporučujemo i vama. Ovo je naše prošlogodišnje povrće kome smo također dodavali ovu super prihranu i bili smo zadovoljni postignutim rezultatima na kraju sezone. Rajčice, paprike i krastavci su bili super ukusni, krupni i ekstremno otporni na sve štetnike. U komentaru nam napišite odakle nas gledate i pratite i kako ste zadovoljni dosadašnjim sadržajem na kanalu i ne zaboravite zapratiti kanal kao znak podrške. Hvala! A sada krenimo sa pripremom ovog visokopotentnog organskog đubriva. Znate li da u vašem dvorištu možda raste pravo zeleno blago? Kopriva, biljka koju mnogi izbjegavaju, može biti tajno oružje za snažno i zdravo povrće. Naberite 1 kesicu koprive. Koprivu možete naći svuda i jedna je od najpotentnijih biljaka u prirodi, kada se govori o spravljanju tečnog organskog đubriva. Sljedeća biljka koju koristimo jeste gavez. To je biljka koju možete naći gotovo svuda, ali je veoma potentna kada se koristi kao organsko đubrivo. Uberite također 1 kesicu gaveza. Potrebne su nam 4 kore banana, koje ćemo isjeckati na sitne trakice. Kore od banana su odličan prirodni izvor kalijuma, fosfora, kalcijuma i magnezijuma, pa mogu koristiti mnogim biljkama. Kore banana se posebno preporučuju za rajčice, kojima pomažu u razvoju plodova i jačanju stabljike, paprikama kojima poboljšavaju cvjetanje i razvoj plodova, te krastavcima kojima stimuliše rast i povećava otpornost. Isjeckati ćemo također gavez i koprivu na sitne komadiće. Gavez obiluje mineralima i vitaminima koji uvećavaju plodove rajčice, paprika i daju im okus, miris i kakvoću koju rijetko gdje možete naći. Kopriva je višegodišnja zeljasta biljka poznata po svojim žarnim dlačicama koje izazivaju pečenje pri dodiru. Iako mnogi izbjegavaju kontakt s njom, kopriva je izuzetno korisna biljka sa bogatom istorijom u narodnoj medicini, poljoprivredi, ishrani i kozmetici. Kopriva obiluje azotom, potiče rast i razvoj biljaka, kao i stvaranje klorofila, te privlači gliste u vaš vrt. Biljke koje usvoje organsko gnojivo od koprive su zelenije, čvršće i otpornije, a njihovi plodovi mnogo ukusniji i mirisniji. Kada smo sve pripremili, možemo krenuti sa daljom pripremom. Za početak dodat ćemo 2 litra vode i sve isjeckane sastojke i kuhati ćemo ih oko pola sata.
Dodat ćemo još 1 litar vode. Usitnit ćemo još sastojke uz povremeno miješanje. Dok smjesa kuha, dolite još vode do vrha posude, da bi poslije imali što veću količinu tečnog đubriva. Kada je smjesa prokuhala, ostavite ju da se ohladi 2 do 3 sata i da što više korisnih minerala ostane u njoj, što će jako koristiti vašem povrću. Nakon što je smjesa odstojala, procijedit ćemo je i sačekati predvečerje, kada se smanji vanjska temperatura da bi ju mogli sigurno koristiti, a da ne naškodimo biljkama. Sada pripremite 2 kante za zalijevanje sa 4 litra vode u njima, dodajte pol litar dobivene smjese u svaku i još jednom promješajte. Smjesa je sada spremna, možemo krenuti sa zalijevanjem naših biljaka. Bitno je napomenuti da ovu smjesu čim napravite i potrošite ju, jer dužim stojanjem smjesa gubi svoje benefite, tako da je najbolje odmah i utrošiti. Dakle, ako smjesa stoji predugo, može početi da se kvari, pa je preporučljivo koristiti je svježu da bi se maksimalno iskoristila njena nutritivna svojstva. Dovoljno je oko 200 do 250 ml smjese dodati svakoj biljci. Ovom smjesom možete zalijevati vaše povrće 2 do 3 puta u sezoni, za vrijeme presađivanja, masivnog cvjetanja i za vrijeme obilnog plodonošenja, ali i češće, izbor je vaš, u zavisnosti od vremenskih uvjeta i dostupnosti sastojaka.
Od lako dostupnih sastojaka koje svi vjerovatno imate u svom dvorištu i nešto vode, ali i dobre volje, izdvojite vrijeme i napravite ovu magičnu smjesu i vaša bašta može da procvjeta kao nikada do sad. Ovo je jednostavan, jeftin i vrlo učinkovit metod da se povrće gaji na zdrav i ekološki održiv način. Svaka kap ovog rastvora je poput čarolije za tvoje povrće. Eksplozija rasta je zagarantovana. Biljke će da bujaju svakim danom, sve više i više, plodova će biti u izobilju, a vaša sreća nikad veća. Važno upozorenje je da se pobrinete da biljke ne zalijevate tokom vrućih razdoblja, te ovaj postupak ostavite za večernje ili jutarnje sate, kada se zemlja ohladi, i time ne dozvolite palež na biljkama. Ako želiš povrće koje raste bujno, zdravo i brzo, zaboravi skupa vještačka đubriva i hemijske preparate. Priroda ti već nudi sve što ti treba, i to u najjednostavnijem obliku. Dodaj već danas, za obilje kvalitetnih i zdravih plodova. Zalij povrće ovom zlatnom tečnošću i gledaj kako biljke bukvalno dišu, šire listove i rastu kao iz vode, ali uz zdravu snagu prirode. Ne troši novac na hemiju. Napravi ovu smjesu, dodaj ju svom povrću, zalij ljubavlju i neka tvoje povrće pokaže šta znači prirodna moć. Ako koristiš ovu smjesu umjereno kao prihranu za svoje povrće, sigurno ćeš primijetiti brži rast, zdravije lišće i veću otpornost na stresne uslove i sve štetnike. Sigurni smo da ćete nakon samo nekoliko dana primijetiti bolji izgled vašeg povrća. Boja povrća će biti modro zelena, otpornost na štetnike velika, a urod će biti duplo veći nego ste imali do sada. Toliko za ovaj put, ako vam se video dopao bacite like, zapratite ovaj kanal i kliknite na zvonce da biste bili obavješteni o novim videozapisima. Podijelite video sa prijateljima i pogledajte također i ranije objavljene videozapise. Hvala na gledanju i ostajte zdravo.